sastanak. Glavne teme, naravno, situacija u Ukrajini, isto tako i činjenica da u Hrvatsku iz dana u dan pristiže sve veći broj izbjeglica iz ove zemlje. Koalicijski partneri su obavješteni o svim mogućim aktivnostima. Treća tema, energetika, Hrvatska, s obzirom na razvoj događaja u Europu, u Europi, posebice proteklih mjeseci, jasno je i kroz svoje strateške dokumente zacrtala smjer prema obnovljivim izvorima energije. Upravo su obnovljivi izvori energije danas bili i tema ovog koalicijskog sastanka u jednom njegovom dijelu. Hrvatska će učiniti dodatne napore, prije svega u smjeru afirmacije energije sunca u narednom razdoblju, i to je otprilike to čime smo se danas bavili. Ministre, vidjeli smo, gorivo je danas poskupilo na benzinskim crpkama. Hoće li i može li vlada još dodatno reagirati na to? Prošli tjedan donio je rast cijena goriva na referentnim tržištima. Upravo ovo poskupljenje posljedica tog rasta, prije svega dizela, odnosno plavog dizela, nešto manje benzina. Ono što ohrabruje činjenica da su ova dva dana, ponedjeljak i utorak, donijeli pad cijena goriva na referentnim tržištima. Ukoliko se ovaj trend nastavi, sljedeći tjedan ćemo imati ponovno pad cijena. Također, do tada nećemo reagirati, ukoliko je to vaše pitanje. Što možete još učiniti? Dakle, ukoliko dođe do značajnije eskalacije, ovo su sada oscilacije iz tjedna u tjedan, kad bi se ta eskalacija nastavila u nekom duljem vremenskom razdoblju, ono što nam eventualno stoji na raspolaganju su ponovno trošarine, nemamo nekih značajnijih drugih alata za reagirati. Također, kad govorimo o poskupljenju električne energije, trebaju li građani strahovati da će se to povećati više od onih projekcija vlade od 9,6%, i s druge strane, postoji li ikakva mogućnost da će u Hrvatskoj biti redukcije? Dakle, povećanje od 9,6% je povećanje izračunato na bazi potrošnje prosječnog kućanstva u Republici Hrvatskoj, i to povećanje koje je komunicirano će biti toliko. Da li će kod nekog to iznositi 8,7, a kod nekog 10,1, to je sad pitanje zapravo veličine kućanstva i veličine mjesečne potrošnje, odnosno onog dijela fiksnih naknada koji sudjeluju u računu. Međutim, značajnije povećanje od ovog najavljenog neće se dogoditi. Što se tiče redukcija, Hrvatskoj ne prijede redukcija električne energije, to nije nešto o čemu uopće možemo razgovarati. Hrvatska u ovom trenutku najveći dio svojih potreba, kao što znate, zadovoljava iz vlastite proizvodnje, iz proizvodnje obnovljivih izvora energije. U Republici Hrvatskoj tek nešto manji dio iz uvoza, čistog uvoza, jedan dio namirujemo iz nuklearne elektrane Krško. Dakle, naš energetski miks u dijelu električne energije je više nego zadovoljavajući. Iako, ponovit ću, imamo jednu, recimo to tako, otežavajuću okolnost ove godine, situacija bi bila i bolja da smo protekla 3 mjeseca imali nešto bolje hidrološke uvjete, međutim nismo. Zapravo 3 mjeseca smo bez značajnijih padavina u Hrvatskoj, a to je proizvodnju iz naših hidroelektrana značajno umanjilo u odnosu na njezine potencijale. Izvolite. Hrvatska je na ruskom popisu na prijateljskih zemalja, a Rusija objavila da će se plin plaćati rubljima. Kako će Hrvatska plaćati Rusiji plin? Hrvatska ne plaća Rusiji plin, domaći neki dobavljači plaćaju taj plin, i to je pitanje koje ćete uključivati njima. Što se tiče hrvatske pozicije u odnosu na rusku agresiju na Ukrajinu, mi smo o tome sve rekli, u konačnici naši koraci proteklih mjeseci, nešto dana, jasno pokazuju kakav je naš stav.